City blues and forest greens, fearless nights along the streams with you. The rising fire lay with me. Will it stay or will it all be true? Western sky illuminate the graves of those who shared their fate with love. Shallow valley resonate while sunlight slowly radiates above. Cast away so far away from all we couldn't pick up, provided I hold back my lies. I'll find you, oh, in the faded footsteps on the pavement. I saw you in more. Faded footsteps on the pavement. I saw you in more. Faded footsteps on the pavement. I saw you in more. Faded footsteps on the pavement. I saw you. Naš odgovor je zato što obavlja važnu funkciju, a za postavljanje niko ga ne doživljava. Podrijetlom je iz Mađarske i voli ljutu hranu, okupio na sve ostale okuse. Naši građani su sretni ljudi, čečasta vraća, vera ljubav i domovina, mi smo pravo lako. Znači, jedno istraživanje provedeno na Zagrebačkom sveučilištu je dokazalo da se muškarci manje peru od žena. Znači, mi smo to napravili jednu formulu gdje je jedna čini količinu mućica, P broj pranja. I taj P broj, znači broj pranja, je znatno manji kod muškaraca nego kod žena. Istraživanje je provedeno na velikom broju i muških i ženskih ispitanika, tako da se to može smatrati ciljom. Ovdje smo napravili graf pranja, znači po mjesecima tijekom godine. Na x-ov osi je broj pranja, a na x-osi su mjeseci. U prvom mjesecu tu su još muškarci, jedna novogodišnja odluka je bila da će se više prati, a u drugom mjesecu tu pokušao pa se peru oko Valentina, tamo prije poslije. Sljedeći mjesec, to je vjerojatno 8. mart, ne znam kako se kaže na našu. Tu bi se ostalo samo na moru, tu malo još oko 10 mjeseca i ostazine sve u drugoj godine pati. Evo, to je naš odgovor.